Svojevremeno smo mi s Feralom bili u pregovorima s EPH. Kad smo vidjeli poslije niza godina da ne možemo preživjeti, onda nam je pala na pamet, pa dobro, znači jedino možemo preživjeti u sklopu neke velike kuće, ali uz jedan uvjet, da imamo nezavisnu uređivačku politiku. To jest uređivačku politiku koju će diktira redakcija, koja će davati glavnog urednika. A s druge strane smo imali jednu naivnu primisao da bi se jedna medijska korporacija mogla i emancipirati. Dakle, da postane u trenutku kad drži gotovo apsolutni monopol na svim prostorima, da postane svjesna svoga društvenog značaja. Pa da u najmanju ruku, recimo, raširi paletu svojih proizvoda na način da zadovoljava različitu publicu. U tim pregovorima mi smo imali otprilike poruku, je super, nama paše to da imate vlastitu uređivačku politiku. Mi smo im rekli, vi vodite poslove, ekonomiju, bilo šta. To. Međutim, ispostavio se da je taj jedini naš uvjet je bio jedini neprihvatljiv. Ja nisam nekakav stručnjak za poslovne modele, tako da a i nemam dobre namjere. Mislim, ako će ja bi inače tom poslovnom modelu medija poželio da ode u vražju mater. Mislim, nemam nikakav sentimenata prema tome hoće li pod nasrtajem krize propasti novinarstvo. Novinarstvo neće, mislim da su inače medijski modeli koji su uspostavili takve monopole, a iz kojih se izrodila ova vrsta industrije zabave, ubijaju novinarstvo sami po sebi. Oni su autonomne tvornice cenzura. Tako da na neki način, bez obzira na tegobne socijalne priče, tako neka vrsta razbijanja takvih sustava bi po meni inače dobro došla. Što se interneta tiče, sigurno je da se tamo otvaraju neslučene mogućnosti slobode, recimo. Što za samo novinarstvo, mislim da ne znači ništa. Novinarstvo je zanat, između ostalog. Dakle nije dovoljan prostor slobode da bi novinarstvo bilo dobro. I ne mislim da tehnologija uopće može na neki način, sama tehnologija i logika tehnologije da može rješavati neke stvari u budućnosti. To sve proizlazi ipak iz ljudske volje i ljudskih potreba. Problem sa ovom zemljom, ako govorimo o krizi, nagovještaju otpuštanja novinara i tako dalje, je između ostalog što je ona u nekim 90-im godinama sa razine državne vlasti, ako hoćete, se moglo odlučivati oko toga hoće li se imati medijska scena koja će biti vesela, šarolika, koja će imati cijeli niz manjih i većih izdavača sa vrlo različitim proizvodima. Ovdje se, uvjeren sam, političkim putem, koji je bio spojen sa ekonomskim interesima, odlučilo na to da se postavi jedan šator ili maksimalno dva sa istom cirkuskom predstavom, tako da ne vidim ništa loše ako se taj šator danas sutra uruši i iz njega se radi nešto novo. Ovo je država koja je velika kao dnevni boravak u kojoj svaki treći stanovnik pozna predsjednika države i predsjednika vlade. I nijedan sustav u stvari ne može normalno zaživjeti zbog toga što svak svakoga zna i stalno se rade različiti ustupci. Tako da uopće nema sumnje da je sprega vlasti, ekonomske moći i kriminalne moći strašno jaka. Što je najgore, ja mislim da se sve tri vrste moći razlijevaju i na različitim pozicijama. Ja mislim da ova vlast često vlada kriminalno. Zašto je važan taj
nedostatak kritike, recimo, ili iole radikalnije kritike u medijskom prostoru. Zato što on onda rezultira, između ostalog, jednom vrstom beskrupuloznosti, kako vam rekao, u medijskom pristupu, oko bilo kakvih tema. Trenutno jeste aktualna ova svinjska gripa i kako funkcioniraju mediji. Spomenuo sam već danas Jutarnji list daje 100.000 zaštitnih maski. Danima ide zastrašivanje čitalaca o razmjerima apokalipse koja nam dolazi. Ali u nedeljnom Jutarnjem listu objavljen je prilog na 8 stranica i to ovako karakteristično, umjesto priloga koji je tamo redoviti dječji zabavnik, pa je objavljena neka vrsta bolesničkog zabavnika, ali prilog je rađen u suradnji Jutarnjeg lista i Plive, dakle farmaceutske korporacije, i unutra ćemo uz razne dramatične naslove zašto je ovaj virus toliko smrtonosan, zašto ova gripa odnosi živote. Dakle, imamo strategiju zastrašivanja čitalaca da bi se izvlačio najdirektniji profit. Dakle, u nekim kultiviranim zemljama koje rade istu stvar, neće to raditi tako izravno. U tom prilogu je, na primjer, tekst o tome kako jedino nekakva alkoholna vodica koju je Pliva friško izbacila na tržište, jedino ona nam jamči da će na ruke biti toliko čiste da ćemo smanjiti mogućnost da nas pogodi gripa za 98%. I tu oni su čak toliko drski u manjku kritike javnog prostora da nam nude izravnu spregu između industrije lijekova, na primjer, i industrije vijesti. Tako da dobijemo informaciju, u stvari. Dobijemo informacijski proces, postupak koji zapravo je on sročen na neki način za debile. Ali s druge strane, nema kritičke, nema nekakvih javno artikuliranih kritičkih glasova koji će kazati to je glupo. Ja se u svojoj naivnosti nadam da čitaoci imaju taj ironijski kapacitet i da se ne može ljude baš praviti glupima bez određene kazne. Tako da ja mislim da sudbina sustava koji se predugo kupaju u svom monopolu i koji više nemaju kritički glas oko sebe jeste da skončavaju nekoj vrsti vlastite parodije. Tako da mislim da oni zapravo rade na nekom svom samoukinuću.